Kišno ili vrijeme nakon kiše uvijek koristimo za isprobavanje nekih recepata, čitanje omiljenih knjiga ili gledanje omiljenog filma, ili kako bi se isključili i provodili vrijeme sami sa svojim mislima ili sa porodicom. Danas je jedan takav dan. Uz jutarnju kafu i nakon doručka smo odlučili otići u naš stari dom gdje živi svekar. Danas je džuma namaz, pa će momci odmah nakon kafe otići obaviti svoju dužnost, dok ću ja provesti neko vrijeme u kuhinji. Ponijela sam jabuke iz zamrzivača koje sam nedavno pripremila za zimu. Pripremit ću pitu od jabuka, a nakon toga i pitu od kupusa, takozvanu kupusnjaču. Oni koji me prate duže vrijeme znaju da za sebe ne mogu reći da sam neka iskusna kuharica. Stoga, čak i za ovu jednostavnu pitu od jabuka sam morala tražiti recept na internetu kako bi ovaj desert ličio na nešto. Nadam se da će desert i pita biti gotovi na vrijeme, s obzirom da smo ograničeni sa vremenom boravka ovdje. Ne znam, čini li se to samo meni ili zaista vrijeme previše brzo teče. Nekako, koliko god dan rano započeli, opet nam ne ostane mnogo vremena za toliko toga za obaviti.
Nakon što sam izrezala pitu od jabuka, nastavit ću sa pripremanjem kupusnjače, a uz to sve stižem usput i da pijuckam svoju hladnu kafu koja me čeka. Takve kafe su mi jedne od dražih. Dok sam pripremala tijesto za razvlačenje, bila sam zaboravila na preliv za pitu, ali sreća je u tome da se muževa strina našla tu sa svojim iskusnim savjetima, pa sam desert dovela u red koliko toliko.
Uskoro su stigli momci pa je uslijedila i nova kafa koju je pripremio moj svekar zbog velike žurbe i obaveza svih nas. Pa peci, nisam šao, ono kako sam išao u hit. Kad sam imao na veselju, letao sam. Ko nazvala vas kako, jel? Ne objaviš ih tamo na stranici zvanično zbog odavih tih poplavama i apeluju sad. Žena u kritičnom stanju, a beba je podlegla. A tamo, ja sad ja vidim izetu, tamo vidi se ono gore jedna pitmunora. Ono nanijela onu zemlju. Malo, mi se, aj, uvagdila se previše. Šta ću sad, strina? Još vode, jel da malo? Obukla sam svekrove cipele kako bih prošetala kroz našu staru avliju, gdje se sada nalazio naš povrtnjak, ili tačnije ono što je ostalo još od povrtnjaka, jer je svekar cijeli vrt očistio gdje je povrće završilo svoju sezonu, tako da čišćenje vrta nisam imala vremena ni podijeliti sa vama u jednom od videa. Cveklo, repo i čini mi se keleravu koju imam ove godine u vrtu tek treba ubrati, a tu je i nešto patliđana.
Dok ja uberem po neki patliđan za večeru kada stignemo kući, svekar će soliti puževe kako bi se manje razmnožavali ove jeseni i kako bi, nadamo se, imali manje posla u proljeće.